Palača je u potresu 2020. godine pretrpjela znatna oštećenja. Na zidovima su uočljive brojne pukotine, otpao je dio žbuke, a Strossmayerova galerija morala je biti iseljena. Nakon dvije godine kreće se s konstrukcijskom obnovom. Još jedino što nije baš sređeno ili još ne znamo, sredstva za cjelovitu obnovu, jer mi sad osiguravamo ovu palaču konstruktivno, znači od sljedećeg potresa. Ali to ne znači da nakon tog završenog konstruktivnog dijela mi možemo odmah početi raditi. Ne, sad ide oni radovi poslije toga cjelovite obnove. Cjelovita obnova uključuje i vrlo složene konzervatorske radove, budući da su ispod žbuke pronađene zidne freske koje datiraju iz vremena gradnje palače. Naš startna pozicija kad smo krenuli u rad su bili brojni istražni radovi. Između ostalog tu su bili konzervatorsko-restauratorski istražni radovi u kojima su pronađeni brojni, izrazito lijepi i kvalitetni oslici, pogotovo u ovom matrijskom dijelu. Kad smo nakon toga krenuli razmatrati način obnove te kuće i njezinog konstruktivnog ojačanja, vodili smo se sa mišlju da su minimalne intervencije potrebne samo za sanaciju dogođenih šteta u ovom atrijskom prostoru. Kako se ne bi naštetila vizura atrija, odlučeno je da se obnova izvede s minimalno vidljivim intervencijama unutrašnjosti, a da se zgrada konstrukcijski ojača u uglovima. Nastojali smo biti maksimalno nevidljivi kao projektanti u ovoj obnovi, da što više njezin povijesni kontekst, povijesni elementi, povijesna građa ostanu obnovljeni na način da služe budućim generacijama i da se graditeljsko nasljeđe maksimalno poštuje u tom kontekstu. A obnavljat će se i Strossmayerova galerija starih majstora HAZU-a, jedna od najvažnijih zbirki umjetnina u Zagrebu i Hrvatskoj. A na drugom katu ove zgrade je Strossmayerova galerija starih majstora, gdje je bilo potrebno riješiti na odgovarajući način mikroklimatske uvjete, da bi umjetnine koje se tamo izlažu bile u odgovarajućim uvjetima. Na isti način je tretirana i podrumska etaža gdje je velik dio depoa Strossmayerove galerije i drugih vrijednosti koje Palača Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti ima. Osim konstrukcijskog ojačanja u prvoj fazi obnove, u cjelovitoj obnovi cilj je vratiti izvorni izgled interijera u najvećoj mogućoj mjeri. Također treba napomenuti kako je ovo već peto gradilište u posljednja 4 mjeseca na kojem započinju radovi konstrukcijske obnove zgrada Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti.